reći da snijeg je pao, ali nije vrijeme za snježne radosti, tako da molim odmah roditelje i sve koji misle ovaj snježni dan iskoristiti za zabavu i razonodu na snijegu, da od toga odustanu. Ukoliko budu išli u tom smjeru, nadležne institucije će ih spriječiti i poslati doma. Dakle, glavna poruka, ostanite doma, ostaje na snazi do daljnjega. Što se tiče potresa, znamo da je bio sinoć u 20:49 potres magnitude 2,7 po Richteru. Od tada do jutra bilo je više manjih potresa, kao što to i biva. Nakon velikih potresa, nekih 7 je bilo između 1 i 2 stupnja Richtera. Ja bi sad zamolio profesora Beroša da nam da najnovije informacije o stanju sa novom koronavirusom, odnosno stanju broja oboljelih i testiranih, pa ćemo nastaviti redom. Izvolite. Hvala lijepo gospodine potpredsjedniče. Želim vam dobar dan. Jutros u Republici Hrvatskoj imamo ukupno zabilježenih 361 bolesnika sa potvrdom bolesti COVID-19, što znači 46 bolesnika više u odnosu na jučer u 16 sati. Iako ta brojka na prvi pogled zvuči velika, ipak smo u ovom trenutku zadovoljni jer je nešto čak i manje od onog što smo očekivali. Ukupno je testirano 3013 bolesnika i mogu reći da je dodatno došlo do pogoršanja kliničkog stanja kod jednog bolesnika, tako da u ovom trenutku imamo 6 na mehaničkoj ventilaciji, s tim da njihovo stanje i nadalje je stabilno i ukazuje na određenu mogućnost oporavka. Ukoliko govorimo o prosječnoj dobi naših bolesnika, ona je 49,05 godina, a raspodjela prema spolu je takva da 56 oboljelih su muškarci, a 44 žene. Ako govorimo raspodjelu oboljelih prema dobnim skupinama, a to nam je u ovom trenutku iznimno važno, reći ću vam da u dobnoj skupini od 60 do 70 godina imamo 12,7 oboljelih, odnosno od 70 do 80 godina 6,1 oboljelih. To su dobri rezultati, međutim možemo i moramo bolje. Stoga u ovom trenutku ta međugeneracijska solidarnost i pomaganje mlađih osoba starijima je od iznimne važnosti, međutim prema onim uputama koje su dobili od Stožera civilne zaštite. Dakle, poštivati sve upute održavanju socijalnog kontakta i distance od osnovne su važnosti i nadalje. U ovom trenutku zdravstveni sustav i nadalje adekvatno odgovara svim izazovima. Hvala vam. Dobar dan, zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Evo, kao što ste čuli, u klinici imamo 6 bolesnika na respiratoru i ja se iskreno nadam, mi imamo naših intenzivista, infektologa koji su brojne ljude u brojnim teškim situacijama izvukli i spasili. Svi se iskreno nadamo da ćemo i ovih 6, a i sve oni koji nažalost u buduće budu završili na respiratoru, uspjeti spasiti i pomoći im. Ukupno je hospitalizirano u bolnici 39 bolesnika. Ono što bih također htjela napomenuti je još jednom, molim sve građane, državljane Republike Hrvatske da se pridržavaju svih mjera, to je za sve dobro i svih, i njih i naš. Hvala. Dobar dan želim svima. Evo, kao što je rečeno, vremenske prilike, hladnoća i snijeg su nas ponovo vratile više u zatvorene prostore. Osim toga, zbog mjera koje smo uveli o ograničavanju kretanja, i onako ljudi više borave u zatvorenim prostorima, pa moram naglasiti nekoliko stvari koje se tiče držanje, odnosno sprječavanja širenja koronavirusa u zatvorenim prostorima. Dakle, od iznimne je važnosti da se držimo svih onih higijenskih preporuka o kojima govorimo već više od mjesec dana, a to je redovito i često higijensko pranje ruku, redovito čišćenje i ako je potrebno dezinfekcija svih površina koje se često dodiruju
na kojima stoje stvari koje su mogle doći u kontakt sa drugima i koje smo mi mogli onečistiti svojim rukama prilikom povratka iz kupnje, iz ljekarne itd. Također je važno da svi oni koji imaju mjeru samoizolacije da i dalje se pridržavaju svih pravila koje smo u svim našim dosadašnjim komunikacijama i u pisanom obliku dali našim građanima i uvijek posebna pažnja prema onima koji su najosjetljiviji, dakle starije osobe iznad 65 godina i kronični bolesnici, dakle prema njima posebna pažnja i u zatvorenim prostorima i izbjegavanje kontakata sa onima koji su mogli ili su bili vani u doticaju sa drugim ljudima. Ja bih vam, s obzirom da za to vlada veliki interes, ja bih vam pročitao koliki je broj oboljelih po županijama. Dakle, u gradu Zagrebu je to 163, u Bjelovarsko-Bilogorskoj županiji 2, županija Brodsko-Posavska 2, županija Dubrovačko-Neretvanska 19, županija Istarska 34, Karlovačka 16, Koprivničko-Križevačka 1, Krapinsko-Zagorska 28, Ličko-Senjska 1, Međimurska 1, Osječko-Baranjska 13, Primorsko-Goranska 28, Sisačko-Moslavačka 5, Splitsko-Dalmatinska 17, Šibensko-Kninska 14, Varaždinska 11, Zadarska 3, Zagrebačka 3. Hvala vam lijepo. Evo, mi smo nastavno na ovo što je govorio profesor Capak već zamolili, ja opet molim sve vas iz medija da ove upute koje se tiču ponašanja u zatvorenom prostoru, pogotovo sada kad će veliki dio naših građana stjecajem okolnosti i zbog snijega provoditi vrijeme u kućama, da se te upute učine dostupnima svima kako bi one elementarne stvari i postupke primjenjivali u organizaciji života u svojim stanovima i kućama. Što se tiče drugih odluka koje smo donijeli, dakle, odluka o zabrani napuštanja mjesta prebivališta se provodi, dakle, hrvatska policija prije svega zabranjuje odlazak izvan mjesta prebivališta, osim onih koji su navedeni kao zanimanja i situacije za koje se izdaju posebne dozvole. Što se toga tiče, jutros je bilo na nekim portalima, ja sam razgovarao prije svega u Zagrebu, razgovarao sam sa gradonačelnikom, on kaže da to nije nikakva uputa gradskih vlasti. Dakle, dozvole se trebaju zatražiti online, putem maila, sa podacima kad su u pitanju firme, kad su u pitanju liječnici, odnosno medicinski razlozi, kad su u pitanju neki drugi razlozi, to onda ide prema gradskim stožerima civilne zaštite. Oni će izdati potvrde i samo treba organizirati da osoba iz pravne osobe tamo dođe, uzme te potvrde i podijeli onim ljudima kojima je to odredio poslodavac. Opet molim poslodavce, probajte organizirati posao sa minimalnim brojem ljudi. Dakle, onaj minimum koji je potreban da bi posao išao. Dakle, nema nikakvih razloga, nikakvih ureda gdje će se čekati redovi za izdavanje dozvola. To će ići još jednom jasna uputa stožerima civilne zaštite diljem Hrvatske. Što se tiče radnog vremena trgovina sa prehrambenim artiklima i sve one koje smo stavili u izuzetak od mjere zatvaranja, one su same, s obzirom na činjenicu da su u radnom vremenu koje traje duže, morali organizirati više smjenski rad i mi smo to prihvatili, odlučili da se skrati radno vrijeme i da se naravno pridržavaju svi onih uputa koje su date. Dakle, mi idemo prema tome da ljudi što manje izlaze,
U tom kontekstu molim, pogotovo veća prodajna mjesta, supermarkete, a to molim i medije, da se prestane sa reklamiranjem nekakvih akcija koje nemaju veze sa osnovnim potrebama kad je u pitanju prehrana, kad je u pitanju higijenske potrepštine. Ovo nije vrijeme kad se treba reklamirati kupovina jeftinijeg televizora ili ne znam čega. I pozivam sve pravne osobe koje se bave time da dobro vode računa kako se ponašaju u ovoj situaciji i da one ljude koji im možda rade na tim nekim drugim odjelima gdje se ne prodaje roba koja je esencijalna za ovakve situacije preraspodijele na druge poslove. Što se tiče teretnog prometa, dakle opskrbe, ona funkcionira vrlo dobro, onako kako smo je postavili. Vidjeli ste i sami da u Europi vjerojatno nema boljeg načina i organizacije nego što smo mi napravili. Time smo postigli upravo cilj da nestaje opskrba, tako će biti i dalje. Naša policija u suradnji sa policijama iz susjednih zemalja radi sjajan posao na način da promet ide i da nema opasnosti od širenja koronavirusa u ciklusu tog posla kako je on organiziran. Evo za sad toliko, pa ako imate par pitanja, izvolite. Može pitanje vezano za maske, znam da je još jednom, ali s obzirom da građanima doista izgleda nije jasno, pa neki zabranjuju da ljudi bez maske uopće uđu u trgovine, a maske se ne mogu nabaviti jer je velika nestašica. Tko treba, mora nositi maske? Kakve te maske moraju biti? Mogu li one biti pamučne? Je li one uopće štite građane? Koja je uputa, ako može jasno i precizno? Dakle, mi smo već više puta davali upute i objašnjenja vezano uz korištenje maske. Obične, platnene, pamučne i bilo kakve druge maske imaju više vezano uz koronavirus psihološko značenje, ali naravno oni mogu djelomično spriječiti širanje kapljica i aerosola koji nastaju govorom, kihanjem i kašljanjem, a vezano uz prenošenje drugih bolesti, dakle prehrane, gripe i sl. Kod koronavirusa ova kirurška maska, troslojna kirurška maska koja ima tri sloja, od kojih je jedan plastični sloj koji zadržava prolazak vrlo sitnih čestica, je dokazano da virus kod dugotrajne upotrebe može prijeći tu barijeru. I zbog toga smo mi dali preporuku da se kirurška maska koristi kod onih koji su bolesni, da bi se zaštitili oni koji nisu bolesni. Za pregledavanje pacijenata, za kontakte koje imaju liječnici i drugo zdravstveno osoblje su potrebne drukčije maske, ne kiruške, nego to su takozvane FFP2 i FFP3 maske koje imaju filtere koje sprječavaju prolaz virusa. Dakle, oni su sasvim sigurne ako se pravilno koriste da virus neće prijeći. Dakle, ovo što se traži od ljudi da nose maske prilikom ulaska u trgovinu, to nema smisla kod zdravih ljudi. Dakle, kod onih koji imaju neke simptome, bez obzira da li je to obična prehlada, kihanje, kašljenje, dobro je da nose masku jer na taj način neće prenijeti niti prehladu, niti nikakvu drugu respiratornu bolest, ali nije nužno. Dakle, mi nismo dali preporuke za korištenje maske za osobe koje su zdrave, niti mislimo da su takve preporuke potrebne. Sapak, možete li nam kao epidemiolog ocijeniti, dakle, našu krivulju rasta broja oboljelih s obzirom na eksponencijalni rast ukupno? Dakle, gledajte, naša krivulja raste, ali ne raste tako kako je rasla i kako raste u nekim drugim zemljama. Vjerojatno ste pratili ocjene vanjskih stručnjaka koje dnevno se nalaze na portalima i naši ljudi koji rade u inozemstvu, a koji jesu stručnjaci za javno zdravstvo i za epidemiologiju, ocjenjuju. Mi mislimo da smo na vrijeme i postepeno sukladno epidemiološkoj situaciji uvodili sve strože i strože mjere. U momentu kad smo vidjeli da je potrebno da zaustavimo taj socijalni kontakt koji se događa na ulicama, na našem radnom mjestu, mi smo uveli ova ograničenja kretanja, ograničenja rada,
ugostiteljskih objekata i tako dalje, a sad smo uveli i ograničenje kretanja izvan mjesta prebivališta na vrijeme dok još imamo 300 pacijenata. Mi vjerujemo da će se efekt ovih mjera koje smo sada uveli, ako se građani budu toga držali, vidjeti kroz nekoliko dana, jer kao što znate, srednje vrijeme inkubacije ove bolesti je između 5 i 6 dana. Dakle, mi čekamo tih 5-6 dana da vidimo da li će mjere pokazati efekt ili neće. Ja sam cijelo vrijeme govorio da imamo jako puno kontakata od oboljelih i da će broj sasvim sigurno rasti. U ovom momentu imamo 1290 kontakata od dokazanih bolesnika koje epidemiološki pratimo i aktivno epidemiološki nadziramo. Sigurno će slučajeva biti još. O našem ponašanju ovisi koliko će strma biti ta krivulja i svako svojim ponašanjem može doprinijeti tome da krivulja ne bude toliko strma koliko je bila u drugim državama. Ministre Božinović, znam da je još malo vremena, već malo vremena prošlo, ali vi ste bili na terenu, pa evo kakva je situacija, koliko se građani pridržavaju ovih novih mjera o zabrani kretanja van mjesta prebivališta i za doktoricu Markotić, ako može odmah pitanje, može li Sumamed pomoći u suzbijanju koronavirusa kao što evo čujemo neki tvrde? Hvala. Dakle, ja sam bio i vidio kako to izgleda na ulazu u Zagreb i mogu reći da policija radi vrlo dobro, vrlo organizirano. Ovo nije u izvedbenom smislu nešto novo. Vi znate da policija radi akcije Ljeva kojima s vremena na vrijeme kontrolira sigurnost prometa na cestama. Dakle, ovo je posao za koji je policija vrlo dobro uvježbana i zbog toga to i teče bez problema. Naravno, moguće je da će biti problema u nekim i dijelovima grada i sigurno ih ima i u nekim gradovima koji imaju slabije razvijenu cestovnu komunikaciju s obzirom na svoju veličinu. Primjerice, bio sam u kontaktu sa gradonačelnikom Splita i tu se sad treba rješavati te zastoje na način koji je optimalan. Zato još jednom pozivamo sve koji ne trebaju putovati, koji nemaju propusnice i policija je dobila striktne upute, takve se puštati neće. Kao što je kazao upravo naš glavni epidemiolog, najviše ovisi o svakome od nas. Kako se budemo ponašali, tako će nam i biti i tako će nam ići ta krivulja ili prema gore ili ravno ili što se svi stvarno nadamo u dogledno vrijeme prema dolje. Ali zato svako mora dati svoj vlastiti doprinos i tako se ponašati. Ja opet kažem, mjere koje su donesene nisu popularne, ali ima i manje popularnih mjera. I mi i o njima razmišljamo ukoliko se bude pokazalo da će i one biti nužne. Prema tome, molim vas, svi se držite onoga što je propisano i ja sam siguran da ćemo se uspješno nositi sa ovim izazovom. Sumamed je, kao što znate, hrvatski izum, izvrstan lijek. On ima, kao i još neki drugi antibiotici, još jedno dodano svojstvo. Dakle, osim što djeluje na bakterije, on djeluje i na imunološki sustav. Tako da u određenim situacijama upalnih stanja on može smirivati tu upalu. A ono što je bitno, dakle, on nije jedini takav preparat i trebalo bi vrlo oprezno razmisliti jel ćemo ga koristiti u te svrhe. Ono što je bitno, a što se još uvijek ne zna, dakle, virusi mogu inicijalno nekad također suprimirati imunološki sustav da bi im se omogućilo da se razmnože, a onda obično slijedi jedna prekomjerna upala. To je jedan od scenarija. Još uvijek nije do kraja jasno, nema dovoljno imunoloških istraživanja da se zna je li ovaj virus odmah inicijalno kreće sa jakom upalom ili ima taj mehanizam da kreće prvo sa
nekakvom vrstom supresije na imunološki sustav, pa onda sa jakom upalom. Tek kad se to bude malo točnije znalo, onda će se moći planirati kojim takozvanim tim lijekovima koji mogu utjecati na imunološki sustav treba ići i hoće li od toga biti koristi. Za to bi bile potrebne, dakle, istraživanja. Pokreću se sad veliki novci u Europskoj komisiji. Unutar Hrvatske se isto stvaraju konzorciji koji će sudjelovati u domaćim i u svjetskim istraživanjima, ljudi koji su inače priznati znanstvenici. I kad se vide, dakle, zajedničkim snagama, kad se bude jasnije na koji način uzrokuje bolest i što radi našem imunološkom sustavu virus, onda ćemo moći točnije znati kojim eventualno dodatnim preparatima možemo utjecati na borbu protiv tog virusa. Možda još samo pitanje doktorici Markotić, ako može samo kratko, koje su dobi pacijenti na respiratoru, ako se može znati? To je, evo, rekao gospodin ministar, većina pacijenata je srednje dobi, ima nekoliko njih starije životne dobi. Dakle, cijela populacija je sad još uvijek srednje životne dobi, to su oni koji su bili van. Slična je raspodjela i na respiratoru trenutno, jer je to populacija srednje dobi koja je sad oboljela, jer je to bila aktivna populacija koja je odlazila u inozemstvo na skijanje, na posao, na bilo kakve druge sastanke djelatnosti. Dakle, to je populacija koja je prva oboljela, na neki način su oni ti koji jesu sad bolesni ili na respiratoru. Jučer je u Šibenskoj općoj bolnici primljen jedan pacijent koji je pozitivan, koji je intubiran. Koje postupanje? Je li to tu osobu trebalo najprije odvesti u centar regionalni u Split ili se ide ipak po ovim općim bolnicama koje onda se izlažu opasnosti za ove ostale pacijente? Koje je tu pravilo postupanje? Vidite, mi svugdje, dakle, ne znači da ako je netko manji centar da ne može imati vrhunskog liječnika i ako ima opremu da taj liječnik ne može adekvatno i dobro zbrinuti takve pacijente. Nekad vi imate pacijente koji nisu, čiji bi život bio ugrožen da se transportiraju. Dakle, ja vjerujem da je procjena liječnika bila korektna i da su oni u tom trenutku napravili ono što je bilo najbolje za pacijenta. Prostite, zašto vi danas ne nosite maske? A zašto ja ne nosim danas? Ne, svi, ovih dana ste ih nosili, pa to je isto zbunjujuće. Ovi dana smo se dosta kretali, bio je potres, bilo je ljudi puno i zaraženih i svega. Ja osobno sam imala i jaku alergiju 2 dana, tako da nisam imala jasne simptome COVID-a, ali obzirom gdje se krećem, mislila sam da je dobro da ta 2 dana dok ne raščistim, jel to samo alergija, na neki način štitim koliko mogu neke oko sebe. Dakle, nisam imala simptome COVID-a, ali tu se isto mogu malo pomiješati kad vam cure oči i nos, iako znate da ste alergičar. Imam pitanje za gospodina Božinovića. Dakle, vi ste malo prije rekli da opskrba dobro funkcionira, međutim, vozači, predstavnici vozača kažu da je više od 60% njihovih članova, znači hrvatskih vozača, u samoizolaciji ili karanteni i da opskrba neće funkcionirati, odnosno da dolaze strani kamioni koji naplaćuju našim tvrtkama velike svote za prijevoz robe. Dakle, ovo su izvanredne okolnosti. Mi smo naložili vozačima mjeru karantene do sljedeće vožnje. Dakle, to ne znači da se na njih primjenjuje mjera karantene 14 dana ili ne znam koliko. Mi jednostavno, s obzirom da su to ljudi koji prelaze granicu, koji su potencijalni širitelji virusa, ih izoliramo i od njihovih obitelji. Znam da im nije lako, nikome nije lako, ali to je odgovorno i prema njima, prema njihovim obiteljima, prema široj zajednici, a ostavili smo mogućnost da nastave raditi svoj izuzetno važan posao. To je cijela priča oko vozača kamiona. Pitanje, koliko ste novčanih kazni propisali za ove koje krše samoizolaciju? To prije svega je nadležnost Državnog inspektorata. Po zadnjim podacima negdje više od otprilike 3000 i nešto dojava, negdje skoro blizu 1000 je policija utvrdila mjera kršenja samoizolacije.
a ostalo je stvar izvedbe koju obavlja sanitarna inspekcija. Dakle, to je posao s kojim se ne staje i neka nitko ne misli, bez obzira što danas nisu svi u optimalnoj funkciji, mislim tu i na sudove i na sva tijela koja se kasnije uključuju u prekršajne i kaznene postupke, da će se zaboraviti ono kako se tko ponašao u ovom razdoblju. To neka si ne umišljaju. Ministre Božinoviću, samo još jedno kratko pitanje. Govorili ste o restrikcijama, o kretanju, koliko trebamo biti oprezni, no javljaju nam se ljudi koji rade u trgovinama, koji rade u Zagrebu, a dolaze izvan Zagreba. Tvrde da ne mogu doći na radno mjesto. Također, javili su se ljudi koji su korisnici pučkih kuhinja, koji unutar Zagreba, a obično su to neki stari ljudi, ne mogu doći do tih kuhinja. Zato postoje stožeri civilne zaštite i na županijskim, na gradskim, na općinskim razinama. Oni su dužni to organizirati. Što se tiče putovanja, mi smo otvorili mogućnost. Opet ponavljam, to ne treba danas izgledati i uopće ne treba i ne smije izgledati kao čekanje u redove za neke propusnice. Sad svi moraju biti dovoljno i svjesni i odgovorni. Ako mi treba za posao 5 ljudi, a imam ih 15, daću dozvolu za njih 5. Ovih 15 smo pomogli da se ne zaraze ili da eventualno oni ne zaraze nekog drugog. Moramo voditi računa o svakom čovjeku, a da život ide dalje u uvjetima u kojima živimo. Apelirate na poslodavce da takvim ljudima... Apsolutno, apeliram na sve i to će se provjeravati. Apeliram i na vas. I vas može biti manje jutro s ovdje. Recite mi samo što je stvar. Koja je to firma, gospođo draga, danas koja nema koja treba posjetiti majku bolesnu Karlovcu? Privatne osobe koje trebaju posjetiti majku bolesnu Karlovcu? Zato postoje stožeri civilne zaštite, to je sad njihov dio posla. Hvala. Je li u redu? Hvala vam. Hvala.